Borovu obilježena 25. obljetnica ubojstva 12-orice pripadnika Vinkovačke specijalne jedinice policije. S komemorativnog skupa ponovno upućen apel za kažnjavanjem počinitelja zločina. U Vinkovcima upriličena znanstvena tribina Borovo selo 2. svibnja 1991. godine. Ministar regionalnog razvoja i fondova Europske unije Tomislav Tolušić nakon 100 dana od imenovanja ostvario nekoliko ciljeva koje je obećao na početku, kaže tako je. Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije postalo predvodnik pozitivnih promjena u Hrvatskoj. Priopćenje je to iz Tolušićeva ministarstva. Svečano obilježen dan općine Stari Mikanovci. Poštovani gledatelji Dnevnika Vinkovačke televizije, dobra vam večer. Prošlo je točno 25 godina od događaja koji je uz krvavi Uskrs neslužbeno označio početak domovinskog rata u Hrvatskoj i otklonio svaku nadu da će se sukobi riješiti mirnim putem. Na današnji dan, 2. svibnja 1991. dogodilo se Borovo selo. Pripadnici srpskih paravojnih postrojbi Mučki su iz zasjede ubili 12 hrvatskih redarstvenika, pripadnika specijalne jedinice policije Vinkovci, koji su krenuli u izvlačenje dvojice kolega zarobljenih u redovnoj ophodnji u noći na 2. svibnja. Zločin i njegovo značenje za daljnji tijek događaja u mladoj hrvatskoj državi šokirali su i uplašili građane, ali i pokazali da Hrvati trebaju krenuti s aktivnom obranom, te da ne postoji ikakva mogućnost da će JNA u daljnjim sukobima ostati neutralna. 25 godina poslije Hrvatska pamti 12-oricu heroja, a njihove obitelji i danas jednako boli. Svi oni i danas su ovaj događaj obilježili kolonom sjećanja koja je krenula od spomenika redarstvenicima na početku Borova do središta mjesta. U Poletovu autobusu, čija je izrešetana olupina postala jedna od najprepoznatljivijih slika domovinskog rata, vinkovački policajci, nepripremljeni za ono što će uslijediti, krenuli su u Borovo selo. Mi smo išli sa kao policajci da njih dvojicu izvučemo van, a ne u akciju, nego kao prosvjede. Mi smo nosili štitove za prosvjede. Štitovi protiv dobro naoružanih Borovčana i paravojske danima ranije okupljene u tom mjestu. Prešli su prugu, a tad je krenulo. Ja sam bio u prvom autobusu i onda je pucano po autobusu. Mi smo izletili van i prošlo je možda sat vremena pucnjave. Onda je meni iz vukovarske prve pomoći bačena bomba i tu sam bio ranjen. 21 ranjena, 12 mučki ubijenih. Krvavi je hrvatski epilog srpskog zločina u Borovu selu. I teško mi je nakon 25 godina. Teško. 12-orice više nema. Stipan Bošnjak, Antun Grbavac, Josip Culej, Mladen Šarić, Zdenko Perica, Zoran Grašić, Ivica Vučić, Marinko Petrušić, Janko Čović, Željko Hrala, Mladen Čatić, Luka Crnković. Napadnuti su iz zasjede, mučeni i ubijeni nakon trosatnih borbi, dok je liječnicima bilo onemogućeno prići ranjenim policajcima. Ja sam uvjeren kasnije kad sam zapravo pregledavao te mrtve policajce, nekoliko njih bi sigurno mogli biti spašeni da smo im uspjeli zaustaviti krvarenje, da smo uspjeli pružiti pomoć odmah i prevesti ih u bolnicu. To se nikad neće zaboraviti, a isto tako nikad nije oprostiti. Ne znam, strašno i teško. Ne ponovilo se nikad više. Kako komentirate činjenicu da krivci nisu kažnjeni? Žalosno i ogorčeno. Mislim da bi to trebalo jednom da se dokaže prava istina i da se to riješi. Krivci za ovaj zločin ovdje još uvijek su u postupku i ta knjiga nije zatvorena. Ona još uvijek se piše i kad budu oni privedeni licu pravde, knjiga će se zatvoriti. Povijesna i gotova je priča. A priča je danas mnogo, kao i teorija i pitanja koja još nisu odgovorena. Svi oni koji su došli nakon, koji nisu bili tu, oni sad pričaju lažne priče o Vukovaru, Borovo selo. Tu žive ti četnici koji su to napravili našim redarstvenicima. U središtu Borova mještana vani nema, a roletne većinom spuštene. Pogledajte ove rolete zatvorene,
Ni jednog čovjeka ovdje nema. To su se crepovi otvarali, krovovi, prozori. To je čista zasjeda bila. No ima nevjerice, ljutnje i tuge svakog drugog svibnja ovdje u Borovu. Zločinci nisu odgovarali za ovo i to je to. Jel, oni šeću ovdje po ovom gradu, mirno. I šta im reći drugo? Pa napravili su ovo što su napravili. Njihova sramota, njihova duša, njihova duša. Hrvatska pamti, ali pamte i mlade, i oni su prisustvovali komemoraciji. Unuk Stipana Bošnjaka nosi djedovo ime. Nažalost, nije ga mogao upoznati. Bili su mi pričali da je poginio u Borovu kad je išao sa busom sa drugim vojnicima. Je li ti teško? Je. Bilo, teško mi je kad su bili ubili didu i zato što ga neću više vidjeti. I tako svake godine 2. svibnja, a godine brzo prolaze. Građanima ostaje pamtiti, a obiteljima i dalje se nadati pravdi. Ne zato jer je vrlo vjerojatno da će nakon četvrt stoljeća pravna država profunkcionirati, svjedoci progovoriti i krivci biti osuđeni. Ne, nije baš vjerojatno, no obiteljima nažalost drugo nije preostalo. Iz komemorativnog skupa iz Borova ponovno je upućen apel za kažnjavanjem počinitelja zločina. Počast redarstvenicima došli su iskazati obitelji, brojni prijatelji i suborci udruge, izaslanici Vlade Republike Hrvatske, predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović kao i predsjednika Hrvatskog sabora. Svi oni položili su vijence i upalili svijeće pod nos spomen obilježja kao trajni spomen na žrtvu čijom je krvlju ispisana novija hrvatska povijest. Iako neutješne za članove obitelji, poruke s komemoracije ulijevaju nadu u pravno razrješenje situacije zbog koje se i danas mnogi pitaju zašto nitko nikada nije priveden pred lice pravde za ubijene čija imena stoje uklesana u spomenik u srcu Borova. Ono što je osobito zasmetalo prisutne svakako je natpis na spomeniku Vukašinu Šoškočaninu, vođi tamošnjih srpskih pobunjenika 1991. godine, kojeg su zbog krvavog pira njegovi sumještani proglasili čak i narodnim junakom. Njegov spomenik je nedaleko odavde. Na spomeniku piše, i sad gledam Borovo, rođeno selo moje, sestre i braću Srbe, kako ponosno i uzdignute glave stoje, kako se visoko srpske zastave viju na srpskoj zemlji. Pa ja pitam, čije je ovo zemlja, čije su to junaci, čije su to zastave u domovini mojoj? Ja ne pitam vas, ja pitam cijelu Hrvatsku, sve institucije. Zahtijevaju svjedoci vremena od hrvatskih institucija pronalazak kaznene odgovornosti i uklanjanje natpisa sa spomenika koji kažu vrijeđa žrtvu 12 redarstvenika, ali i svakog Hrvata. Obećanje za rasvjetljenje situacije kako ove, tako i krvavog pira od 2. svibnja 1991. u obliku kažnjavanja obećao je izaslanik premijera. Moram ući u problem potpuno, tako da po svim detaljima, ali vjerujte da ćemo dati puni motiv i punu snagu u tom smjeru da se oni koji su zaslužili za to, skrivili ovakav zločin, da budu kažnjeni. Meni je to poznato već dugi niz godina zajedno sa prijateljem Culejom i specijalnom policijom i udrugama i specijalne policije i gardijski postrojbi. Inzistiramo na tome da se to pitanje riješi. Uvijek i iznova svakoga 2. svibnja ponavljat će se značaj i važna žrtve čija je prolivena krv nakon ubojstva Josipa Jovića na Plitvicama označila početak domovinskog rata na području istočne Slavonije, ali i cijele Hrvatske. Poginuli su za slobodu, za poštivanje zakona i prava. Naravno, mi njihovi suborci moramo se sjetiti u kojim je to okolnostima bilo. Okolnostima u kojima podsjećaju hrvatske vojske nije ni bilo, jedino policije čiji su pripadnici izginuli branivši svoje. Goleme su žrtve u Hrvatskoj. Krvavo se stvarala domovina i zato naša djeca i buduće generacije moraju znati što se ovdje događalo kao i u cijeloj Hrvatskoj. To ne smijemo i nemamo pravo zaboraviti. Ali isto tako sam siguran da naši prijatelji zbog kojih smo ovdje nisu mrzili. Molim vas, nemojmo ni mi mrziti. Djeco, vi pogotovo koji ste polagali vijenac, nemojte nikad mrziti. Bez mržnje, samo s pijetetom prema žrtvi 12-orice i ove godine, podno njihova spomen obilježja, brojna izaslanstva državnog vrha, županijskih, gradskih vlasti, obitelji i udruga položili su vijence i zapalili svijeće.
Na koncu svečanosti služena je misa zadušnica u crkvi Svetih Eusebija i Poliona i s oltara ohrabrujuće poruke. Jedina mi je krivnja bila njima što su osudili braniti slobodu. I zato koliko je gotovo težak dan posebno za rodinu naših poginulih branitelja, ja bih rekao to je dan ponosa. Na njih se može primijeniti ona riječ iz Rimski, navikom živi, izgine pošteno i ona Isusova nema veće ljubavi nego tko svoje život date za prijatelje svoje. U časti u spomen na 12-oricu mučki ubijenih redarstvenika ispod podvožnjaka u Vinkovačkoj ulici Kralja Zvonimira izrađena je memorijalna slika, takozvani mural, gdje je izaslanstvo Gradskog odbora Hrvatske demokratske zajednice Vinkovci predvođeno predsjednikom Mladenom Karlićem i ove godine položilo vijenac i upalilo svijeće. 12-orica vinkovačkih specijalaca upravo su tom cestom prije točno 25 godina krenuli u akciju oslobađanja dvojice zarobljenih kolega u tadašnjem Borovu selu. Evo, nažalost, prošlo je 25 godina od tog, ja bih se usudio reći, najtužnijih događaja, ne samo za Vinkovce i našu županiju, nego za cijelu Republiku Hrvatsku. Mislim da je to jedan od i najtežih terorističkih napada na hrvatske policajce, na hrvatsku državu i sigurno je označavao početak Domovinskog rata. Za sve one koji su ovdje na ovim prostorima živjeli, mi smo znali da nas čeka, ali nismo očekivali da nas čeka tako krvavi, težak put do slobode hrvatske države. O tom krvavom putu do slobode govora je bilo i na znanstvenoj tribini u organizaciji Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti Memorijalnog centra grada Vukovara, Hrvatsko memorijalno-dokumentacijskog centra i Instituta društvenih znanosti Ivo Pilar u Vinkovcima je održana tribina Borovo selo 2. svibnja 1991. godine. Historia est magistra vitae. Povijest je učiteljica života. Stoga u ime povijesti svakako treba govoriti o svim zbivanjima koja su obilježila Domovinski rat, među kojima je i ubojstvo 12-orice hrvatskih redarstvenika. 25 godina nakon toga događaja, evo, još uvijek se pojedinci bore da istina izađe na vidjelo. Sad koliko dugo će potrati još ta borba, to ćemo vidjeti, ali vjerujem da i ovakve znanstvene tribine, znanstveni skupovi pridonose tome da dođemo na kraju do te istine. Riječ je o nekažnjenom zločinu, nekažnjenim napadima i doista vjerujemo da ima još nekoliko pitanja koje znanstvenici i svjedoci ti događanja mogu problematizirati kako bi zapravo došli do koliko je god moguće više do istine onome što se u Borovu selu događalo. S jedne strane, dodaje Živić, imamo masakr nad hrvatskim policajcima. S druge pak strane, moramo vidjeti kakav je bio kontekst tih zbivanja i treće, što zapravo najviše muči hrvatske građane. Zašto je do toga došlo? Neizostavno je pitanje angažmana Jugoslavenske narodne armije koja je vrlo brzo uspostavila tampon zonu, što ukazuje da je bila upoznata i pripremljena u ono što će se događati u Domovinskom ratu. Počelo je sa Pakracem, išlo je dalje preko Plitvica i jedan vrhunac, mogli bismo reći, dosegnula u Borovu selu 2. svibnja 1991. godine. To je bio jedan pokušaj da se JNA na neki način ovlasti formalno kao tampon zona, zapravo da službeno može preuzeti pozicije s kojih će kasnije i napasti Republiku Hrvatsku. U svakom slučaju da onemogući djelovanje legalnih hrvatskih snaga na suzbijanju pobune, odnosno uspostavi javnog reda i mira u Hrvatskoj. Ono što je sigurno jest da je iza svega ovoga što se događalo stajala služba državne bezbjednosti Srbije, dodao je Nazor, te da su u Borovu selu već od početka travnja bili četnici i kada se sagleda, kaže, cijeli tek događanja od Pakraca, Plitvica pa do Borova sela, jasno je da je cilj bio isprovocirati uvođenje izvanrednog stanja, a samim tim kako bi se u sve uvela JNA kao službeno rješenje. Tako da mislim da je to, da se na tom tragu sve ovo i događa, da bi se isprovocirala reakcija i uvela izvanredno stanje i na taj način jednostavno hrvatsko vodstvo onemogućilo u provedbi svoga puta ka neovisnosti Republike Hrvatske.
da se u Borovu selu, kako je to suprotna strana navodila, nije dogodio spontani otpor lokalnog stanovništva, već da je sve bilo isplanirano, ukazuje i podatak da je na srpskoj strani poginula jedna osoba, a četiri su osobe ranjene. Isto tako značajan je iskaz jednog od pripadnika JNA koji je demantirao navode o tome da su hrvatski policajci prvi zapucali, pa se i iz toga jasno iščitava kako je događaj u Borovu selu bila dobro smišljena zasjeda. On je gledao stavana kuće od svog kuma i po njegovom stvari viđenju hrvatski policajci upali su, kako navodi, u dobro smišljenu i organiziranu zasjedu. Ja iz perspektive povjesničara mogu samo reći da mi koji donosimo, znači, istinu, koji prikazujemo objektivno stanje stvari, argumente, mislim da treba više posvetiti pozornost i ljudima koji se bave, ne samo ja, Borovu selom, nego općenito povjesničari koji se bave Domovinskim ratom, i da se politika malo osvrne na struku. Sudjelujući na komemorativnom skupu spomen na 12-oricu redarstvenika, ministar branitelja Tomo Medved priupitan je o sudbini šatora iz Savske koji je prije nekoliko dana dovezen u Vukovar i postavljen u memorijalnom centru iz Domovinskog rata. Vukovarski branitelji pa i gradska vlast zbog toga su iskazali negodovanje jer šatoru, kako tvrde, nije mjesto u gradu heroju jer nema izravne veze s Domovinskim ratom. Prema riječima ministra Medveda, šator se u Vukovaru nalazi samo privremeno. Ja sam danas i sutra u šatoru i vjerujem da ćemo riješiti to pitanje. Naime, ne postoje tu nikakvi prijepori. Šator je privremeno smješten u memorijalni centar u Vukovar i vrlo brzo će i same udruge iz Domovinskog rata informirati javnost o perspektivi, odnosno statusu šatora, tako da nije to nikakav problem. Naglašavam da ću danas tijekom dana i sutra boraviti u gradu Vukovaru i da ćemo dogovoriti kako postupati. Gradonačelnik Vukovara Ivan Penava primio je u svom uredu ministra unutarnjih poslova Vlahu Orepića. Sastanak je bio protokolaran jer ministar je rekao da se došao pokloniti žrtvi, a aktualne probleme poput inicijative za ponavljanje popisa stanovništva, postavljanja dvojezičnih ploča ili šengenskog režima nadzora granice ostavio je za drugi sastanak koji bi se trebao održati u Zagrebu. Penava je prihvatio poziv i izrazio razumijevanje za ministrovu odluku, te dodao da su razgovarali otvoreno, a probleme nisu otvarali. Sasvim dolaskom ministar je pokazao da drži do grada heroja i njegove žrtve, izjavio je pak vukovarski gradonačelnik Ivan Penava. Ministar regionalnog razvoja i fondova Europske unije Tomislav Tolušić nakon 100 dana od imenovanja već je ostvario nekoliko ciljeva koje je obećavao na samom početku mandata i time pozicionirao Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije kao predvodnika pozitivnih promjena u Hrvatskoj. Priopćeno je to iz Ministarstva regionalnog razvoja. Najvažnija ostvarenja i izmjene uključuju akreditaciju sustava upravljanja i kontrole EU fondova, pojednostavljenje sustava i procedura EU fondova, uspostavljanje baze projekata, jačanje administrativnih kapaciteta, koordinaciju tijela u sustavu upravljanja i kontrole EU fondovima, koordinaciju županija i regionalnih razvojnih agencija, pokretanje postupka izmjene operativnih programa i određivanje otočne politike. Zajedno sa svojim timom ministar će nastaviti raditi na provedbi reformi i uspostavi što učinkovitijeg sustava koji će omogućiti povlačenje značajnog iznosa sredstava iz EU fondova te na taj način potaknuti investicije i regionalni razvoj Republike Hrvatske, priopćeno je iz ministarstva. Svečanom sjednicom i kulturno-umjetničkim programom proteklog vikenda obilježen je Dan općine Stari Mikanovci. Vodstvo općine, govoreći o prošlogodišnjem radu, istaknulo je ulaganja i završetak druge faze kanalizacijske mreže vrijedne 6,5 milijuna kuna. Sredstva za izgradnju općina je povukla iz fondova Europske unije. Iako se na velikim projektima radi unazad godinu dana, ono što najviše brine vodstvo općine svakako je odlazak mladih i sve veći broj napuštenih kuća u koje će teško tko useliti ukoliko općina ne pomogne sufinanciranjem pri kupnji za mlade obitelji.
pjesmom i recitacijom ispred Doma kulture ili pak kuhanjem najboljeg čobanca. Proslavljen je Dan općine Stari Mikanovci. Za tamošnje stanovništvo ništa neobično, jer to je već tradicionalan način proslave, kada u središnjem parku udruga žena od U narodu rečeno tijesta ukiselo dobiju slasne poderane gaće ili ozbiljnije rečeno lepinjice. Sve nadgleda jedna od najstarijih članica, gospođa Marija, čiji je sin žrtva Ovčare. Udrugi žena sam već 30 godina i jako mi je lijepo. Oni su me spasli od toga svega što sam imala, sve patnje koje sam, to su mi oni sa mnom bili. I jako mi je lijepo u Mikanovce, ne bi ostala za ništa na svijetu. Ovo je bila prigoda i za Anđelčiće, osobe s invaliditetom, da prikažu svoj štand, ali i rad, neovisno što još nemaju svoje prostorije. Dio nas financira općina Stari Mikanovci iz naših humanitarnih projekata, akcija, imamo stalno radionice i na taj način se financiramo. Na prvu, mnogo se napravilo unazad godinu dana i to na projektima Europske unije. Jedna od stvari na koje smo posebno ponosni je što smo realizirali drugu fazu kanalizacije. To je projekat 6,4 milijuna preko europskih fondova EBA i CEBA. To je za nas velika stvar ako znamo da je naš ukupni godišnji proračun 4,4 milijuna bio za 2015. Znači povukli smo s europskog fonda 1,5 naš proračun. To je naš glavni projekt i kapitalni. Tu je i rad na infrastrukturi, pola milijuna kuna za čišćenje kanalske mreže, ali je dodjela financijskih sredstava studentima i novorođenima. Obitelji novorođenih Mikanovčana tako dobiju 2000 kuna jednokratne pomoći. Možda bude i više novaca u općinskoj blagajni i to već iduće godine, jer radit će općina Stari Mikanovci na javnoj LED rasvjeti, tako bi godišnje mogli uštedjeti do 80.000 kuna. Želimo doći do uštede na troškovima za javnu rasvjetu koja je ovih godina jednostavno oko 200.000 kuna. Projektom bi se ta ušteda svodila na 70-80.000 kuna godišnje. Znači sa 200 na 120. Ono što općinskim ocima nikako nije drago, to je sve veći odlazak broja mladih ljudi, ali i sve više praznih i napuštenih kuća u koje će teško tko useliti. No iz općine su se dosjetili pa predložili pomoć u obliku sufinanciranja pri kupnji kuća za mlade obitelji, jer u općini Stari Mikanovci ih je uistinu velik broj praznih. Nema tu spasa drugog nego radnih mjesta. A radna mjesta su investicije, investiranje, to bez pomoći Vlade Republike Hrvatske i sufinanciranje i praćanje europskih projekata neće ići. Na tome dajemo sve od sebe, ali su naša financijska sredstva mala i županijska i općinska u odnosu na druge dijelove Hrvatske. Nama se treba pomoći naše potencijale iskoristiti da uština se razvija, dati prednost domaćem proizvodu u poljoprivredi, u drvnom sektoru, da će biti radnih mjesta i ostajanja mladih. Još kada bi prijedlog općine postao praksa, te bi općina pomagala pri kupnji kuće, mladi ne bi znali gdje im je kraj ili bi pak ostajali u svojim Mikanovcima. E pa to ćemo vidjeti do sljedećeg dana općine. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja večerašnjeg dnevnika, no vi i dalje ostanite uz program Vinkovačke televizije. U 20 sati možete pogledati prigodnu reportažu Sjećanje na 12 redarstvenika. U 21 uobičajeno ponedjeljkom s našim Sokak. Hvala što ste bili s nama. Doviđenja.